U nastavku donosimo važnu temu brigu o zdravlju žena. Udruga Sveta Agata Glina u suradnji sa specijalističkom ginekološkom ordinacijom doktorice Sanje Štingl-Vlašić organizira edukativnu radionicu o samopregledu dojki za sve žene iz Gline i okolice. Radionica će se održati danas u vremenu od 11 do 14 sati u prostoru ordinacije. Na radionici će medicinske sestre primalje educirati žene kako pravilno obaviti samopregled dojki, te kako prepoznati moguće promjene. Osim toga, sve zainteresirane moći će osigurati besplatni termin za ultrazvučni pregled dojki. S nama je dalje doktorica Sanja Štingl-Vlašić koja će nam reći više o ovoj inicijativi. Doktorice, dobro jutro i dobrodošli u program Radio-televizije Banovina. Dobro jutro vama, Nikola, i svim vašim slušateljima. Drago mi je da smo opet s vama, da možemo širiti dobre vijesti što se tiče preventive i što se tiče brige za zdravlje žena na Banovini, osobito u Glini i okolici gdje živimo i radimo. Za početak, doktorice, recite mi što je cilj ove radionice i zašto je važna za žene? Pa cilj naše današnje radionice je zapravo ženama približiti koliko je važna briga o svom zdravlju, koliko je važno kontinuirano pregledavati i kvalitetno pregledavati svoje dojke kako bi na vrijeme znale prepoznati nešto novo, nešto što do sada nisu imale i nešto što bi ih zapravo što prije dovelo do njihovih liječnika ili ginekologa. Pa s time evo danas organiziramo uoči Dana narcisa, Dana svjesnosti o raku dojke. Evo mi smo odlučile, evo Udruga Sveta Agata zajedno sa ginekološkom ordinacijom, odlučile smo evo napraviti jednu takvu radionicu gdje bi žene konkretno mogle same iskalpirati, odnosno pregledati dojke na modelu, gdje bi mogle utvrditi točno one promjene koje eventualno bi mogle očekivati u svojem samopregledu. Koliko su žene danas educirane o važnosti samopregleda dojki i što ih najčešće sprečava da redovito obavljaju ove preventivne provjere? A koliko su žene educirane, dakle to možemo teško izmjeriti, ali na konto nekakvog iskustva kojeg već imam dugi niz godina u radu sa ženama, mogu reći da najčešće mlade žene su educirane i njima su često educirane veći broj mladih žena koje su zainteresirane jer se služe internetom, u medijima se puno govori o prevenciji raka dojke, tako da zaista mlade žene u većem broju, ako su motivirane, uče i same pregledavaju svoje dojke. Starije žene ili generacijski koje nije se usmjeravalo na toliku brigu o svom tijelu, na promatranje svoga tijela, znači one su tu možda malo deficitarne, ali zato mi evo i u našim ordinacijama, u ginekološkoj ordinaciji, svakoj ženi koja dođe, dakle apeliramo na nju, učimo je, makar uvijek se kaže starije je teško naučiti, ali kada se ukaže na važnost i koliko je važan taj samopregled, mi vjerujemo da naše pacijentice i naše žene zaista provode samopregled dojki. A zašto žene i zašto su one i što ih sprječava da to ne rade? Pa svi znamo u kakvom užurbanom životu živimo i koliko obaveza današnje žene imaju u obitelji i na radnom mjestu, i ako zaista nemaju nekoga ko će stalno apelirati na tu brigu za zdravlje, na važnost odaziva na preventivne preglede, na važnost samo pregleda dojki, znači ako to nemaju, one to često izostave. Zato mislimo da ovo što radimo, kao što radi Udruga Sveta Agata, što radi zajedno u suradnji sa našom ginekološkom ordinacijom, smatramo da je za žene Banovine jako vrijedno i da je bitno samo ih motivirati i da će one zaista to kvalitetno i kontinuirano odrađivati ciljem i apelom da se rak dojke ne događa nekom drugom. Jer mi znamo da godišnje u Hrvatskoj oboli 3000 žena, a 700 žena nažalost izgubi borbu sa rakom dojke.
I zato je nama jako važno upravo da počnemo od samopregleda dojki kontinuiranog, da ih naučimo žene. Naravno da on nije dovoljan, on nam je pokazatelj samo da uočimo promjenu, a onda kad tu promjenu uočimo da se na vrijeme javimo svojim liječnicima i ginekolozima. Radionica uključuje praktični dio kako će sudionice moći naučiti tehniku pregleda i prepoznati potencijalne promjene. Pa, Udruga Sveta Agata već 10 godina ima modele na kojima pokazuje ženama kako se radi samo pregled dojke. Jedan takav model kontinuirano stoji kod nas u ginekološkoj ordinaciji, pa svaka pacijentica koja dođe, koje pregledavamo dojke, a to je velika većina žena, znači sestra Stenka do sada, evo sada sestra Marija, znači pokazuje samo pregled na samom modelu i znači u tom modelu su smještene tvorbe potencijalno koje žena može sama napipati u svojim dojkama. I to su promjene koje nju moraju dovesti, ako ih utvrdi, dovesti do njezinog liječnika, odnosno ginekologa. Evo, mi zaista imamo 2 modela i evo, danas će biti radionica u samoj čekaonici ginekološke ordinacije, a do sada, znači sestra Stenka je evo ispred udruge već dugi niz godina išla u srednju školu u Glinu i mladim ženama tumačila kako se radi samo pregled i mislim da zaista je to hvale vrijedno i evo motiviranost i naših članica udruge i svih onih koji nam pomažu da ustrajemo u tim aktivnostima je zaista nešto na čemu moramo biti zahvalni. A što se tiče same radionice današnje, mi ćemo danas pokazati jednu međugeneracijsku solidarnost, jer u prvom dijelu radionice dolaze nam srednjoškolke iz srednje škole Glina, a u drugom dijelu radionice dolaze nam žene iz doma za starije, također kojima je važno da i u toj dobi ih naučimo koliko je važno pregledavati svoje dojke i koliko je važno na vrijeme prijaviti određenu promjenu na dojkama. Doktorice, uz ovu edukaciju osigurani su i besplatni ultrazvučni pregledi dojki. Koliko su preventivni pregledi ključni u ranom otkrivanju bolesti? Pa mislim da je to zaista prvi korak. Prvi korak je da žena mora biti svjesna svoga tijela i da mora biti svjesna brige o tom svome tijelu, upoznati ga, primijetiti svaku promjenu, a onda da mora znati kome će se javiti, da u svakom trenutku mora imati tu opciju, ako neku promjenu primijeti, da se može javiti svome liječniku i svome ginekologu. Mi smo u Glini zaista ponosni na to što žene Banovine imaju organiziranu zdravstvenu zaštitu ginekološku i opću obiteljsku na zavidnoj razini i da se mogu javiti i da uz te konzultacije koje će dobiti tamo, uz pregled, palpatorni pregled dojki, mi je unazad 5-6 godina radimo u ginekološkoj ordinaciji ultrazvučne preglede dojki, preventivne ultrazvučne preglede, gdje mi zapravo te tvorbe koje eventualno napipamo, znači potvrdimo ultrazvučno i prema toj ultrazvučnom pregledu dalje žene usmjeravamo u ambulante za pregled dojka na jednu od klinika u Zagreb, gdje one znači budu upućene kad se i otkrije nekakva promjena, one nisu prepuštene same sebi, nego su znači upućene na pravo mjesto gdje se ne čeka, gdje mogu uz takozvanu C1 uputnicu napraviti kompletnu dijagnostiku i gdje se može potvrditi ili odbaciti sumnja na nekakvu patologiju, odnosno na zloćudnu promjenu. Ono što moram zaista reći i što sam jako ponosna na našu udrugu u Glini Svetu Agatu, što organiziramo i prijevoz znači u ambulante, znači u klinike u Zagreb, znači na preglede dojki, a isto tako znači na liječenje kad se utvrdi nekakva onkološka priča, znači na kemoterapiju i na zračenje. Zaista smo zahvalne udruzi što nam, svima onima koji nas podupiru, da možemo žene koje ne mogu same osigurati prijevoz na onkološko liječenje voziti iz Gline na jednu od klinika.
Tako da zapravo mi brigu o zdravlju dojki od početka, dakle od tog samopregleda do kasnijeg eventualnog utvrđivanja određenih promjena, dijagnosticiranja i liječenja zaokružujemo od početka do kraja. Tu su važni brojni sudionici, a po meni najveća važnost je motiviranost članica udruge koje zaista potiču i nas struku i sve dionike koji to podupiru da u tome ustrajemo. A naravno na korist svih žena Banovine kako bi tu opaku bolest donekle obuzdale i najčešće otkrile u ranoj fazi kada je mogućnost liječenja i preživljavanja na zadovoljavajućoj razini. I za kraj našeg današnjeg razgovora, doktorice, kako se žene mogu prijaviti i gdje još mogu dobiti dodatne informacije o ovoj aktivnosti? Pa, dodatne informacije mogu dobiti na broj telefona 099 22 72 722. To je ginekološka ordinacija, javit će se sestra Marija koja će im dalje dati sve upute, znači gdje se mogu javiti, gdje mogu dogovoriti termin za palpatorni pregled dojki, gdje mogu dobiti termin za preventivni ultrazvučni pregled dojki i možemo zaista puno pomoći u dilemama koje žene imaju u vezi zdravlja svojih dojki. Doktorice Štingl-Vlašić, hvala vam na javljanju i želim vam uspješnu radionicu. Nadamo se da će što više žena iskoristiti ovu priliku i educirati se o zdravlju dojki. Još jednom hvala vam. Hvala vama što ste zaista odličan suradnik kao mediji u ovako važnim temama kao što je zdravlje dojki, a isto tako i svim drugim preventivnim našim aktivnostima koje provodi udruga Sveta Agata Glina i što ste zaista sudionik koji nam pomaže kako bi zdravlje žena stavili na prvo mjesto. Poštovane gledateljice i slušateljice, ako želite sudjelovati u ovoj radionici, posjetite ginekološku ordinaciju doktorice Sanje Štingl-Vlašić danas od 11 do 14 sati. Za više informacija, čuli ste, možete nazvati broj 099 22 72 722. Ostanite uz nas, slijede nove teme, naravno i dobra glazba.